Poštovani sugrađani, Dubrovkinje i Dubrovčani, dame i gospodo, dragi prijatelji, dobar večer, dobrodošli. Dobrodošli na predstavljanje programskih smjernica kandidacijske liste grupe birača broj 9, nositelja Igora Miošića, koja nosi neformalni naziv Srđe grad. Ovo je važno napomenuti zato što na glasačkom listiću nećete naći ime Srđe grad, već ćete naći samo ime nositelja i broj liste, odnosno broj 9. Moje ime je Ivo Karapešić i skupa sa gospodinom Markom Giljačom bit ću vaš večerašnji domaćin. Ova je građanska lista iznikla iz dugogodišnjeg iskustva borbe za javno dobro, javni prostor i resurse, građanska prava i slobode. Sastavljena je od ljudi različitih svjetonazora, povezanih potrebom promišljanja kvalitetnog života i održivog razvitka suvremenog grada. Građani s ove liste svoju su stručnost, radno iskustvo, životnu energiju i vrijeme već ugradili u dobrobit zajednice, u inovativnost i stvaralaštvo, u poštivanje različitosti i zagovaranje osobne odgovornosti. Dobro večer svima iz moje strane. Sigurno znate kako je kroz aktivnosti inicijative Srđe naš, građani su u potpunosti uspjeli demaskirati stranački sustav u vijećnici, gradskim i državnim institucijama, pokazavši da nijedna od postojećih stranačkih opcija ne zastupa interes građana. Stranke sustavno i dogovorno rade na obesmišljavanju i izigravanju sudjelovanja građana i neovisne struke u procesima odlučivanja. Na primjeru nezakonitog i koruptivnog projekta na Srđu pokazalo se kako se organizirano građanstvo može izboriti za svoja zakonska prava i otvoriti prostor za kvalitetno rješavanje problema Dubrovnika. To je projekt, unatoč sustavnom dezinformiranju javnosti od strane nekih medija, još uvijek nije odobren jer nema niti jednu dozvolu. O njegovoj sudbini odlučivati će novi saziv gradskog vijeća, za koji duboko vjerujemo će uključiti i predstavnike ove liste. Građani okupljeni na listi broj 9 ne smatraju da je projekt na Srđu jedini problem grada Dubrovnika. On je svojim opsegom i mogućim nesagledivim posljedicama po život cijele županije postao simbolom lošeg funkcioniranja institucija i isključivanja građanstva i neovisne struke iz procesa odlučivanja. Kako građani s ove liste vide nove modele upravljanja gradom, njegovim javnim prostorima i resursima, imat ćete priliku čuti u narednih 40 minuta. Tijekom ove dosadašnje predizborne kampanje predstavljeni su razni etički kodeksi. Međutim, njihovi zagovaratelji nisu tražili da oni postanu zakonski akti grada Dubrovnika i da postanu opća načela komuniciranja. Ti su kodeksi bili ograničeni na ponašanje članova tih lista ili kandidata. Što znači etična komunikacija sudionika u upravljanju gradom? Ukratko ću vam objasniti gospodin Nikša Selmani, filozof i arhivist. Izvolite. Dobar večer. Hvala lijepa. Moram priznati da mi je osobita čast ovako biti prvi i predstaviti ovu jednu vrlo ponositu listu. Ja ću reći nekoliko riječi vezano uz etički kodeks, jer mislim da je to sasvim nešto novo. Naime, ne samo da je novo u Hrvatskoj, to je jedna stvar koja je relativno nova i u Europi. I mislim da je Dubrovnik zapravo zaslužio na neki način da se o tome reče i u ovom gradu. I ono će sigurno biti jedan od bitnih elemenata oko kojih će nastojati ova sama lista. Da bismo uopće shvatili zašto je etički moment nužan, sa naglasom na ovo nužan, potrebno je prethodno napraviti jednu u ocrtima dijagnozu onoga što se danas događa u političkom životu. Što zapravo znači političko danas? Pa možemo reći u toj dijagnozi ili jednom opisu bolesti, da tako kažem, bolesnog stanja u kojem se nalazimo, važno je reći da se politika najprije danas odvija u sferi osobnog. Pod ovo osobno misli se zapravo osobnog nekog pojedinca ili pak nekakvih članova određene interesne zajednice. To može biti neka stranka ili tako dalje. Drugim riječi, politika je zapravo ušla u sferu privatiziranoga. Drugi moment
koji moramo također staviti ovaj dijagnostički moment, jest da je puko tehničko provođenje zakona kojega smo svjedoci zapravo gotovo 20 godina, nikako ne doprinosi pravednosti, već to tehničko provođenje zakona upravo pogoduje tome da ono postaje sredstvo legaliziranju ove osobne moći. Treći bitni moment u našoj dijagnostičkoj slici jest da ovo 20-godišnje iskustvo političke prakse u Hrvatskoj, pa tako da tako kažem i u lokalnoj nekoj zajednici u Dubrovniku, pokazuje da puke promjene zapravo uopće ne donose do promjena u bitnom smislu. Naime, dovođenje novih ljudi, da tako kažem, uopće ne mijenja strukturalni problem. Ono što nas muči nije problem u tome hoće li doći novi ljudi, bolji ili lošiji, već sama struktura loše funkcionira. Recimo, ako ste malo gledali plakate i specifičnosti ovoga lokalnih izbora ove godine, vidjet ćete da se jako puno pojavilo novih ljudi. Međutim, ti novi ljudi, ako malo dublje zagrebete u političku zbilju, vidjet ćete da su samo nešto poput kozmetičkog pokušaja da se oni pravi igrači zapravo stave sa strane. I za sve tih grupa lista koje možete vidjeti, uvijek ćete vidjeti postoji jedan vrlo lukavi, jaki igrač iza. Kao posljedica ovakvog političkog djelovanja primjećuje se zapravo u društvu jedan opći pesimizam, nepovjerenje i rezignacija, čega smo nažalost bili svjedoci i u posljednjem referendumu u Dubrovniku. Ukoliko je tako da se u političkoj sferi radi o osobnoj moći koja biva legalizirana preko zakona, ako novi ljudi pak ne donose rješenja jer je problem strukturan, ako na kraju krajeva nemamo neku novu opciju za nekakav novi državni ili društveno nekakvo uređenje, ostaje nam zapravo pitanje kako je izlječenje uopće moguće. Ono što nudi ova lista jest upravo ovaj etički moment. Što zapravo on znači? On je, da tako kažem, jedan put ka izlječenju. To je nešto što od nas traži da se probudimo za jedan etički trenutak. Drugim riječima, to bi značilo da se ovaj osobni, da tako kažem, osobna razina političkog djelovanja nužno mora postati etična. Naglasak je na ovo nužno. Znači, ako ste vidjeli iz ovog prethodnog dijela koji sam pokušao objasniti, mi smo jednostavno prisiljeni na to da se etički počnemo ponašati. Drugoga puta jednostavno nema. Otvaranje etičkog momenta, s druge strane, baca jedno sasvim novo svjetlo. Ono baca novo svjetlo na ono što bi politika zapravo trebala biti, na ono što bi pravo zapravo trebalo biti. I u tom, da tako kažem, jednom kolopletu tih triju osnovnih stvari, možemo zapravo reći da imamo tri bitna elementa uspostavljena. To su konstitutivnost, ravnopravnost i neovisnost. Dubrovnik je ipak u prošlosti imao jednu ovakvu praksu. Etički moment, zapravo kao konstitutivni moment svake mogućnosti javnog političkog djelovanja, i dan danas stoji na onom ovratniku Jeli Kneževa dvora u kojem se kazuje zaboravite privatno i brinite se o javnom. Trebalo bi zapravo reći u konačnici nekoliko riječi oko toga što to konkretno znači. Kako je uopće moguće to konkretno izlječenje? Da bi to bilo moguće, ova lista je izradila jedan etički kodeks. I to je etički kodeks sa punim naslovom sudionika u upravljanju gradom Dubrovnikom. Evo ovdje imam jedan vrlo lijepi primjerak u 4-5 komada, u 4-5 listova kojega možete zapravo prolegati i vidjeti o čemu se radi. Samo bih kratko prošao kroz njega jer je iznimno bitan i kažem već predstavlja jedan sasvim novitet u političkom mišljenju. Sudionici ovog etičkog kodeksa, odnosno sudionici koji sudjeluju u upravljanju gradom, jesu gradonačelnik, dogradonačelnik, predsjednik, potpredsjednik, članovi gradskog vijeća grada Dubrovnika, pročelnici, zaposlenici, jel tako? Ali ono što je ključno jest, to su i sami građani. Ovaj sam etički kodeks svoja temeljna etička načela pronalazi u sljedećim elementima. To su načelo slobode, načelo odgovornosti, načelo dostojanstva, načelo pravednosti i načelo dobronamjernosti. Što to zapravo znači? Gdje je uopće moguće sprovesti takvu etičku praksu? Takvu etičku praksu je moguće sprovesti jedino ukoliko se poštuje takozvani imperativ komunikativnosti.
Mi smo naime pozvani zbog same stvari, poradi etičkog djelovanja, jednostavno stvari rješavati komunikacijom. Što to znači? To znači da onaj koji ima određene ovlasti ne može tek tako sprovoditi svoj zakon bez da prethodno iskomunicira sam problem. Ne zato što on nema te zakonite ovlasti, on ih naravno da ima, ali jednostavno bez komunikacije njegovo djelovanje je neetično. I ovaj, ako ste primijetili, etički moment jest upravo onaj koji mora regulirati sam proces odlučivanja. Ovaj etički kodeks s treće strane predviđa i nadzor njegovog poštivanja. Tu zadaću ima etičko povjerenstvo koje je u slučaju prijavljenog etičkog prekršaja bilo na zahtjev nositelja političkih dužnosti ili na zahtjev građana daje svoja mišljenja te preporuke i upozorenja usklađena s temeljnim načelima etičkog kodeksa. I kao zaključak, etički kodeks je zapravo ona karika koja nama nedostaje. Svako moguće odlučivanje i ophođenje mora biti u skladu s njim. Stoga ova lista, lista broj 9, nije zapravo samo broj kojeg trebamo u nedjelju zaokružiti. On je, da tako kažem, jedan pozivni broj za našu budućnost. Hvala lijepa. Zahvaljujem Nikši Selmaniju. Pretpostavljam da ste se u posljednje 4 godine, a i u onim prijašnje 4 godine, često pitali ima li zbilja potrebe, je li dobro da jedan čovjek u gradu odlučuje o svemu. O prometu, o urbanizmu, o stolovima u staroj gradskoj jezgri. Što se podrazumijeva pod ravnomjernom raspodjelom prava i dužnosti, ukratko će vam izložiti nositelj liste broj 9, gospodin Igor Miošić, profesor filozofije. Dobar večer, pozdravljam sve nazočne. Nastojat ću biti malo kraći od Nikše. Nikše je u jednom trenutku napomenuo da nas zanimaju strukturalne promjene u politici. To su promjene koje je najteže provesti, a potrebno ih je provesti kako bi se upravljati gradom moglo odgovorno. Odgovornost ne može biti stvar pojedinca i njegove osobne moralnosti ili poštenja, nego odgovornost mora počivati na načelima koja treba uspostaviti kao djelatna načela djelovanja u politici. Kako bismo mogli odgovorno upravljati gradom, a to je sada Ivo spomenuo, moramo promijeniti sustav unutar, a to je to strukturna promjena, moramo promijeniti sustav u kojem odluka i odlučivanje u vezi brojnih problema koji se tiču jednog grada leže na jednome čovjeku. Utoliko ovdje imamo točku koja je fundirana, filozofski je fundirana u etičkom kodeksu, a odnosi se znači preko tog etičkog kodeksa kao temelja na mogućnost da se odgovorno upravlja gradom. Riječ je o ravnomjernoj raspodjeli prava i dužnosti. Ravnomjerna raspodjela prava i dužnosti, zapravo i tu postoje dva pod pojma oko kojima bi ja sada nešto rekao i na taj način pokušao objasniti o čemu se tu radi. Prvi pojam je horizontalnost. To je nešto što ova lista baštini iz svojeg aktivističkog djelovanja kroz inicijativu Srđi naš. Horizontalnost znači da, kao što Nikša spomenuo, ako etički kodeks predviđa da u upravljanju gradom moraju sudjelovati politički dužnosnici, struka i građani, horizontalno znači da su oni postavljeni horizontalno, kako bi uopće mogli, što je opet Nikša spomenuo u etičkom kodeksu, komunicirati. Jer ukoliko nisu postavljeni horizontalno, ako se dakle ne radi o subjektima od kojih svaki ima svoju autonomiju i neovisnost o ovome drugome, onda zapravo komunikacija među njima nije moguća. Ravnomjerna raspodjela prava i dužnosti zapravo znači onu komunikaciju koju je potrebno ostvariti da bi se u svakom trenutku, u svakom problemu donijela najbolja odluka. Kako stvari izgledaju kad one nisu postavljene horizontalno, nego kad su postavljene ovako kako u političkoj praksi momentalno jesu postavljene? Pokušat ću dati na primjeru nedavnih događaja na Posatu.
Pretpostavljamo da su se stvari odigravale na sljedeći način. Netko se ujutro probudio i odlučio kako bi bilo zgodno posjeći sva stabla na posadu. Uzeo je telefon i nazvao pročelnika i rekao daj posjecimo ona stabla tamo na posadu. A pročelnik je uzeo telefon, nazvao direktora poduzeća koje je za to zaduženo i rekao posjecite ona stabla na posadu i u roku od sat vremena je to bilo posjećeno. Da li je to dobra odluka ili nije dobra odluka? U konačnici ne ulazimo u to. Problematičan je model po kojem se to dogodilo. Kada bi se uspostavila ova ravnomjerna raspodjela prava i dužnosti među dužnosnicima, građanima i strukom, onda bi ovo što se dogodilo na posadu vjerojatno izgledalo tako, da bi se neko ujutro probudio, nazvao pročelnika i rekao posjecimo stabla na posadu, ali na to bi pročelnik rekao, ali gospodine, mi to ne možemo napraviti, jer da bismo to napravili potrebna nam je suglasnost konzervatora. Pa čak i kada bi prošao taj prvi stupanj i kada bi se dobila suglasnost konzervatora, onda bi se projekt morao zaustaviti na drugom stupnju. Jer bi tada direktor poduzeća koje je zaduženo za bilje iz svog stručnog aspekta rekao dobro, imamo dozvolu konzervatora, učinit ćemo to, ali ne možemo to učiniti u petom mjesecu kad biljke cvatu. To ćemo učiniti, ali onda kad se biljke normalno režu, a to bi bio nekakav siječan ili veljača. Mislim da ovaj primjer pokazuje kako hijerarhijski postavljena vertikalna organizacija unutar politike počiva na jednom iracionalnom momentu, a to je strah. Strah podređenih od ovog koji je nadređen, koji onda bespogovorno slušaju, odnosno provode odluku koja je donesena sa vrha. Ponekad ta odluka može biti super, ona može biti izraz neke genijalne vizije. Ponekad, ali bojim se veoma rijetko. Zato, zbog toga moramo uspostaviti sustav horizontalni unutar kojeg će troje, četvoro tih segmenata koji odlučuju otvoriti komunikaciju i kroz tu slobodnu komunikaciju bez straha, jer nema nadređenosti i podređenosti, bez straha donijeti najbolju moguću odluku. To je nešto što mi prakticiramo unutar inicijative kad smo prikupljali potpise za raspisivanje referenduma, pa onda kad smo radili ovu referendumsku kampanju i taj smo princip horizontalnog odlučivanja prenijeli sada na listu. S tim u vezi bih htio reći kako je zakonski određeno da lista ima nositelja, pa se taj zakon treba poštivati, ja sam nositelj te liste. Ali u svijetu ove horizontalnosti ja bih vas molio da me doživljavate kao jednog ravnopravnog od 25 ljudi na ovoj listi. I sad ću skratiti ovaj drugi dio, drugi pojam koji omogućava ravnomjernu raspodjelu prava i dužnosti, pa onda preko oživljavanja ovog etičkog kodeksa, da on ne bi bio nešto što se samo čita, nego što se politički stvarno živi, će omogućiti odgovorno upravljanje gradom. To je sljedeći pojam koji se zove supsidijarnost. I on otprilike hoće reći da se niti jedna odluka ne smije donijeti na višem nivou, na višoj razini nego što je to uistinu potrebno. Drugim riječima, postoje mnoge, to ćemo malo kasnije još detaljnije razjasniti, postoje mnogi problemi koji se događaju na nižim razinama i treba prepustiti ljudima na tim nižim razinama da se sami pozabave sa tim problemima, a ne im docirati i nuditi rješenja negdje odozgo. Supsidijarno znači da u konačnici država treba imati samo pomoćnu ulogu. U ovom slučaju, dakle, da politički dužnosnici treba imati pomoćnu ulogu, a da se zapravo mogućnost sagledavanja problema i rješavanja problema treba prepustiti onima koje ti problemi najviše muče, a to su građani. Uz ta dva principa horizontalnosti i supsidijarnosti mi smo uvjereni, dakle, da ćemo omogućiti odgovorno upravljanje gradom, ne zato što smo mi odgovorni, nego zato što ćemo uključiti građane i struku u upravljanje gradom. Zbog toga onaj naš moto i bio, kad smo predstavili listu na Gracu prije jedno desetak dana, bio je vratimo građane u vijećnicu i vratimo vijećnicu građanima. Za sada toliko, hvala. Hvala Igoru, nositelju liste broj 9, a upravo odgovorna uprava i odgovorni građani o kojima Igor govorio ne bi nikada trebali zaboraviti obveze
skrbi o ranjivim skupinama. Kako kandidacijska lista grupe birača broj 9 gleda na kvalitetnije uključivanje pripadnika ranjivih skupina u svakodnevni život grada, ukratko ću vam objasniti gospodin Roberto Makjedo, elektrotehničar i predsjednik udruge Zajedno do zdravlja, i gospodin Leonardo Klešković, inženjer informatike i dubrovački branitelj. Dobar večer. Ja ću biti prilično konkretan po ovim nekim pitanjima, neću ovako apstraktno ko naš nositelj pričati o nekim stvarima. Iz moga iskustva do sadašnjega, sve su ovo nekakvi detalji koje smo primijetili svih ovih godina. Znači, socijalni programi usmjereni osobama s invaliditetom, osobama sa oštećenjem zdravlja, djeci s poteškoćama u razvoju, umirovljenicima, beskućnicima, rijetko su neposredno profitabilni i samoodrživi. Pa ih mnogi zato smatraju teretom proračuna. Oni su u stvari investicija u kvalitetni život tih ljudi, investicija u kvalitetni život zajednice. Najvažnija zadaća je stoga o takvim osobama jačati svijest zajednice i velika uloga tu pada na organizacije civilnog društva, ali ja ipak smatram da najvažniju ulogu u svemu tome mora imati grad kao institucija. Iako grad Dubrovnik podržava jedan broj projekata udruga civilnog društva za skrb osobama iz ove socijalne kategorije, često smo svjedoci kako samo financiranje jednog dijela njihovih programa nije dovoljno, a kako je puno toga što je obećano neispunjeno. Eto, prije svega mi moramo osigurati kvalitetne i adekvatne prostore za rad udrugama koje skrbe o tim najugroženijim skupinama, najprije, prioritetno. Moraju biti gradske ustanove otvorenije za suradnju, osobito na stručnom polju. Naročito kad se radi o volonterskim angažmanima. Do sada to u praksi onako dosta škripi. Moramo naprijediti prostorno-tehničke uvjete u vrtićima i školama, u vrtićima posebno, jer evo, napravljena je strategija razvoja predškolskog odgoja do 2030. godine, međutim, ona jako dobro ocrtava u stvari stanje, sadašnje stanje u dječjim vrtićima, koje ne zadovoljavaju državne pedagoške standarde, ni prostorno-tehnički, ni kadrovski. I obavezno moramo raditi na povećanju kapaciteta vrtićima, dakle, da svako dijete ima pravo, ima mogućnost upisa. Ako gledamo demografsku sliku Dubrovnika, projekcija je da je ona u padu, a ovo je možda isto tako jedan od razloga. Nastojimo zadržati mlade ljude, mlade obitelji u Dubrovniku, moramo im omogućiti prije svega kvalitetno obrazovanje. Moramo ustrojiti i primijeniti mehanizme zaštite parkirališnih mjesta za invalide. Evo sad najsvježiji primjer se može vidjeti na Pilama, gdje su se izmjestila dva parkirališna mjesta. Isto na način kako je nositelj rekao, neko se jutros probudio i taksisti su rekli treba nam više prostora, maknut ćemo ovo. Međutim, evo, u suradnji sa strukom to nije odrađeno. Invalidi su danas, jučer, kada su bili, pobunili su se. Ja iskreno ne znam, bili ja mogao tamo parkirati auto i izaći iz auta normalno, a ne osobe s invaliditetom. Mislim da je to isto tako primjenjivo i na način da se koristi i IT tehnologija i komunikacija. Znači, može se primijeniti i s tehničke strane sustav zaštite takvih mjesta. Do sada imamo samo pauka koja, ako zovete, ukloni auto, ako ga ne zovete, zadržava jedno, dva parkirališna mjesta. To nekad izađe u medijima, nekad ne izađe, uglavnom neefikasno. Parkirališni prostor za ambulante obiteljske medicine, prioritetno pedijatrijske ambulante, sada imate pozicije u gradu koje apsolutno nemaju osigurane parkirališna mjesta. Ako idete koristiti nekakvu medicinsku uslugu, zaštitu Ploče, Gruž, Tupovo naselje, dom zdravlja koji je ostao onako nekako otok, vi kad imate dijete je s temperaturom, trebate doći do liječnika,
jedino mislim da možete sada brzo i efikasno doći u Doc, jer tamo imate od Tomija parking pa se možete nekako gurati. Inače je to traženje, vozikanje naokolo, a sa bolesnim djetetom onako i vožnje autobusom, pa mislim da javni gradski prevoz nije prikladan za te stvari. Do sada, evo, nismo imali slučaja da se to pokušalo riješiti. Dom zdravlja ima neko parkiralište koje koristi za vlastite potrebe, što je razumljivo. Parkirališta koja su bile sve doma zdravlja su ukinuta, nova nisu nađena, pogotovo rezervacijski nekih mjesta nema. Moramo promišljati kako aktivno poduprijeti i uključiti umirovljenike, koji zasigurno još uvijek mogu dati svoj doprinos zajednici, pogotovo na stručnom polju. Moramo skrbiti onima koji su nemoćni i trebaju tuđu pomoć i njegu. Još uvijek nema dovoljno prostora u domovima umirovljenika. Treba se najaviti godinama ranije ako mislite uhvatiti kakvo mjesto, vjerojatno i neku vezu. Kvalitetna inkluzija djece s poteškoćama u razvoju vrtića i škole. Evo, u zadnje vrijeme se počelo nešto na tom polju raditi. Ja moram reći, mogu se pohvaliti da je udruga Zajedno do zdravlja, koju ja vodim, inicijator tih nekih aktivnosti. Udruga IDEM koja podržava asistente u školi, međutim još uvijek s nedovoljno kapaciteta. Imamo problemne suradnje gradske uprave sa županijskom upravom. Djeca kad završe osnovnu školu imaju problem za nastavak školovanja kroz srednjoškolsko obrazovanje. Asistenti u vrtiću su krenuli, nekako se provode, evo, trebalo je priličan broj godina da se uopće to na taj način počne primjenjivati, to treba unapređivati i treba osigurati da svako dijete ima pravo na inkluziju. Što se tiče inkluzije dječje s poteškoćama u razvoju, općenito u život zajednice, moramo omogućiti na dječjim igralištima sprave koje su prilagođene njima. To nigdje do sada još nema. Jedino takvo igralište postoji i uređeno je praktički opet novcima donacija, sponzora i građana udruge Dva skalina. Međutim, to je opet svojevrsna izolacija. Znači, tu djecu treba uključiti u život, treba im omogućiti da se oni mogu igrati sa drugom djecom i trebalo bi svako dječje igralište u gradu sadržavati barem jednu spravu koja je prilagođena takvoj djeci. Što još nedostaje dječjim igralištima? Evo, iz godine u godinu uvijek gledamo jedne te iste sprave. Mi smo se još uvijek igrali na tim spravama kad smo bili djeca. Postoje sada inteligentnije sprave. Sprave koje zahtijevaju neke veće sposobnosti djece. Sprave koje zahtijevaju malo intelektualnog angažmana i motoričkog razvoja većeg. Sprave postoje, ja sam se osobno uvjerio vani, fenomenalno da se i vi možete poigrati i vratiti u djetinjstvo. Dakle, ne vidim razloga zašto se to ne bi primijenilo i u našem gradu. Pogotovo u gradu koji vrvi turistima, pa evo, to se tako može primijeniti na za djecu turista. Ono što još primjećujemo kao nedostatak što treba unaprijediti je talentiranoj djeci, naprednijoj djeci, treba omogućiti pravovremeni razvoj njihovih sposobnosti, talenata od početka, od uključivanja u vrtiće pa kroz škole, što sada nije slučaj. Vi imate djecu koja su izuzetno napredna, izuzetno talentirana na nekim svojim područjima, međutim, kroz cijelo svoje školovanje vi nemate nikoga da ih potakne, da ih gura naprijed, da se zauzme za njih, da razvijaju te svoje talente, da ih kasnije mogu upotrijebiti, da mogu od njih živjeti, da mogu dati nekakav svoj doprinos zajednici. Pogotovo Dubrovnik, koji je grad kulture, grad umjetnosti, sveučilišni grad, mislim da bi na tom polju isto trebao raditi. Razvijati sportske sadržaje, kvalitetnije raspolagati postojećim resursima, aktivnosti usmjeriti na uključivanje osoba s invaliditetom za njima prilagođenim sportovima. To, evo, u Dubrovniku još nisam vidio da postoji neki klub koji okuplja osobe s invaliditetom da se bave nekim sportom.
A ovo je sad jedan poseban naglasak na ono što sam u praksi se žestoko uvjerio. Naši sugrađani sa zdravstvenim problemima u velikoj su potrebi smještaja u većim gradovima kao što su Split i Zagreb, jeli, koji su veliki medicinski centri. Znači, smještaja koji je njima prikladan i dostupan. Ne znam da li ste se susreli s time, ali recimo jedno noćenje u Zagrebu, ako dođete na par dana, košta oko 250 do 300 kuna. Vi idete na liječenje u Zagreb, ako nemate rodbinu, ako nemate prijatelje, ako nemate mogućnost platiti tu cijenu smještaja koja je previsoka, što vam ostaje? Udruga Zajedno do zdravlja, primjer je da se to može odraditi. Udruga Zajedno do zdravlja prije 7 godina je uspjela organizirati akciju, odraditi akciju, kupiti stan i u taj stan smještati obitelji koji liječe djecu u Zagrebu. I to funkcionira dan danas. Stan je četverosoban, možemo smjestiti 4 obitelji istovremeno. Ne vidim razloga zašto se to ne može odraditi i za odrasle, zašto se ne može omogućiti adekvatan smještaj u Zagrebu, kojega će vlasnik biti grad, organizacija može biti udruga civilnog društva koja će skrbiti o stanu, plaćati režije, održavati higijenu stana. To mislim da stvarno nije problem. Evo, vidjeli smo, mogao se u Zagrebu se sada otvorio dom za naše studente. Znači, tu se uložio novac, paralelno s time se može uložiti novac i ovakve stvari. Ovo vam govorim zato što mi kroz udrugu Zajedno do zdravlja često dobijamo upite odraslih naših sugrađana koji imaju zdravstvene probleme i koji traže smještaj jer ne mogu platiti stan, smještaj po tim cijenama u Zagrebu. I zadnja točka je volonterstvo koje ne može biti samo deklarativno. Znači, moramo zagovarati i poticati volonterstvo, ali moramo osmisliti način nagrađivanja volontera. Na godišnjoj razini, dvogodišnjoj razini, natječajima, javnim priznanjima, nagradama, volontere poticati na daljnji rad, na okupljanje više ljudi u volonterskom angažmanu. Jer, kako jedna moja prijateljica rekla, do sada se poprilično kod tih volontera, kad se u politici radi, događa ono, sažvakali su me pa su me ispljenuli. Mislim da se ta praksa treba promijeniti. I evo, to su sve dijagnoze i nedostaci koji su prepoznati i mislim da uz kvalitetno planiranje i zajedničko promišljanje možemo napraviti puno po ovom pitanju. Hvala vam lijepo. Dobar večer, ja sam Leonardo Klešković. Na ovoj listi zastupam braniteljsku populaciju, pa sam složio neke smjernice, jer ja bolje ipak čitam nego što govorim za razliku nekih političara. Izmjenom zakona o pravima hrvatskih branitelja iz 1997. godine došlo je do dubokih podjela među braniteljskom populacijom. Ovakvim zakonom su ratni vojni invalidi dobili prevelika prava koja nisu u skladu sa proračunskim mogućnostima Republike Hrvatske. Ostatak branitelja koji su zajedno sa ranjenim suborcima podjednako učestvovali u obrani prema zakonu su zanemareni i ostavljeni bez potrebite skrbi. Ovakav nerazmjer u pravima doveo do ostvarivanja lažnih statusa vojnih invalida i trajno podijelio braniteljsku populaciju. Istovremeno, vlast u medijima dodjelom stanova, automobila, kredita, skrbeći o vojnim invalidima u javnosti stvara sliku da su svi branitelji zbrinuti i da su dobrostojeći članovi društva koji žive na račun zajednice. Ali to nije istina i ovdje smo da kroz naš program pokrenemo komunikaciju direktno s braniteljima kako bi individualno odredili stvarne prioritete i to tako da na prijedlog svake braniteljske udruge koja se financira kroz gradski proračun i svog članstva delegira jednog člana koji će ući u braniteljsko vijeće. Ovo vijeće bi kroz komunikaciju sa braniteljima tjedno sagledalo njihove probleme, predloge i ideje, te ih upućivalo dalje na postupanje. Tražilo povratne informacije i kontroliralo napredak. Da se osigura besplatna pravna pomoć na način da vijeću branitelja pridružimo jednog volontera ili pripravnika pravne struke koji bi se bavio zakonom o pravima hrvatskih branitelja i komunicirao s Ministarstvom hrvatskih branitelja.
Ovo je još jedno obećanje iz prošle kampanje koje nije nikad realizirano. Da potičemo osnivanje braniteljskih zadruga. Odličan primjer su braniteljske zadruge Župe Dubrovačke koje se bave izradom autohtonih proizvoda. Ovo tržište je trenutno doživljava veliki rast, a proizvodi imaju siguran plasman kroz turizam. Braniteljima treba pravnu i stručnu pomoć prilikom apliciranja za godišnje potpore Ministarstva hrvatskih branitelja za poticanje osnivanja zadruga. Da potičemo samozapošljavanje sredstvima iz EU fondova. U suradnji sa županijskim gradskim agencijama organizirati predavanja i tribine na ovu temu i poticati samozapošljavanje branitelja na polju marikulture, maslinarstva, stočarstva i ekopoljoprivrede. Ovo su poslovi koji se obavljaju u malim zajednicama ili samostalno u prirodi. Ovakvo okruženje je idealno zbog specifičnosti populacije uzrokovane učešćem u ratu. Programom mikrokredita od 25 do 30 tisuća kuna da pomognemo u nabavi strojeva za male obrte uz kontrolu i praćenje projekata. Ovdje mislim na tokarske strojeve za kamen ili drvo, grafičku opremu, strojeve za izradu PVC vrećica, prirodnih sapuna, izradu suvenira itd. Do sada su već postojali slični projekti sa puno većim novčanim iznosima. Razlog izostanka uspjeha je bio u nedostatku komunikacije s korisnicima, nije bilo praćenja razvoja projekta niti kontrole, pa su sredstva često utrošene namjenski i nestručno. Zatim, ubrzati postupak oko izrade dokumentacije braniteljskog naselja na Nucijati, koji je trenutno talac projekta golfograda na Srđu. Ovaj projekt mora biti samostalan i odvojen od projekta golfa na Srđu. Prosjek kašnjenja stambenog zbrinjavanja u odnosu na zakonske rokove u prosjeku veći od 10 godina. Branitelji koji su odlučili za gradnju na Nucijati već imaju djecu koja je starosna dob iznad 18 godina i izgubili su pravo stambenog zbrinjavanja kao članovi obitelji. Zatim, sa turističkim agencijama na javnoj tribini u sugestije branitelja sagledati mogućnosti njihovog angažmana na ratnom turizmu. Iako specifičan, za ovaj vid turizma u svijetu postoji veliki interes. Mi ovakav vid turizma nemamo u ponudi. Njime bi se ojačala turistička ponuda i posvetila veća briga o fortifikacijskim objektima na platovu Srđa i okolice kroz angažman branitelja vodiča. Obzirom na posjećenost muzeja Domovinskog rata koji je, kao što znate, u katastrofalnom stanju, između 50 i 60 tisuća posjeta godišnje, jasno je da je u ovom segmentu turizma postoji veliki potencijal. I za kraj, u proslavu Dana branitelja potrebno je uključiti sve branitelje. I na taj dan, osim polaganja vijenaca, organizirati druženje branitelja na platovu Srđa uz smotru Hrvatske vojske i njihovog pješačkog naoružanja. Ovakvo druženje je prvi put upriličeno prošle godine na inicijativu nekolicine branitelja. Ovakvo okupljanje i druženje kod branitelja evocira ratne uspomene, vraća povjerenje i osjećaj zajedništva. Prisutnost Hrvatske vojske i smotra pješačkog naoružanja je važna kako bi se branitelji predstavljali kao temelj moderne Hrvatske vojske, na što su posebno ponosni. Hvala. Zahvaljujem Leonardu Kleškoviću. Dolazimo do jedne vrlo važne teme, a to je odgoj. Postavlja se pitanje, odgajamo li poslušnike ili samosvjesne, senzibilizirane i kritički nastrojene građane? O razvijanju svijesti o građaninu i njegovom aktivnom sudjelovanju u društvu, nekoliko smjernica za daljnje promišljanje pružit će vam gospođa Kitty Jurica Korda, profesorica povijesti, i gospođica Marijela Marković, profesorica hrvatskog jezika. Dobar večer svima. Evo, kao što smo čuli u najavi, Kitty i ja, moja kolegica Kitty i ja ćemo zapravo večeras pokušati objasniti zašto se mi, odnosno naša kandidacijska lista grupe birača broj 9, stalno vraćamo na sintagmu aktivni građanin. Zašto zapravo stalno govorimo o tome kako se želimo vratiti građaninu, tom aktivnom građaninu, i zašto zapravo stalno govorimo o tome kako sve počinje od tog aktivnog građanina. Što je uopće, kako objasniti uopće taj pojam aktivni građanin? Što mi možemo i moramo očekivati od njega i što on u konačnici može i mora očekivati od nas?
i gdje je to mjesto susreta na kojem ćemo mi iznaći neko zajedničko rješenje koje će biti na obostrano i svestrano zapravo zadovoljstvo. Mi se proteklih nekoliko tjedana zapravo stalno susrećemo s pitanjima što je to novo što vi nudite, odnosno što je to uopće što vi nudite nama biračima. I naši odgovori su uvijek nekako na tom tragu da mi ne nudimo gotova rješenja, odnosno da želimo ponuditi neke kanale i mehanizme kojima će građani zapravo shvatiti da je rješenje zapravo samo rezultat procesa u kojem sudjeluju oni sami, dakle aktivni građani, zajedno sa strukom. I sad naravno tu nailazimo na jedan novi problem, jedno novo pitanje koje je zapravo ujedno i izazov svima nama. Kako i gdje pronaći tog aktivnog sudionika, tog aktivnog sugrađanina i kako zapravo probuditi tu jednu kritičnu masu aktivnih građana u našim sugrađanima i kako zapravo u njima, kako pronaći zapravo sudionike koji će nam pomoći da ostvarimo naše programske smjernice. Dakle, dolazimo do temeljnog pitanja kako u što većem broju naših sugrađana probuditi aktivnog građanina koji shvaća da jest i mora biti aktivan politički subjekt koji preuzima odgovornost. Sad, s obzirom da nas dvije zapravo dolazimo iz sustava obrazovanja, smatramo da je ključ u edukaciji. Edukacija je zapravo najbolji, najučinkovitiji, iako naravno ne i najlakši i najkraći put do toga. Kakvom edukacijom želimo zapravo stvoriti građanina, koje kompetencije želimo u građanima razviti, koje svijesti, koje spoznaje, koje stavove želimo u građanima probuditi, na koje grupe ciljamo, dakle na koju skupinu građana ciljamo. To su opet sve samo novi odgovori na koje večeras naravno nećemo ponuditi, odnosno nova pitanja na koja nećemo ponuditi odgovore, nego ćemo opet dati samo neke smjernice. Međutim, jedno od temeljnih pitanja, odnosno jedno od temeljnih odgovora je koje to spoznaje, koje to stavove želimo probuditi u građanima. Zapravo ono od čega polazimo je da prije svega želimo probuditi svijest i stav o javnom prostoru, jer je to ono što ovom gradu zapravo najviše nedostaje. Naime, svi mi smo svjedoci da živimo u gradu u kojem je javni prostor potpuno izgubio identitet i zapravo posebno mladi ljudi su potpuno izgubili svijest što je to javni prostor, da javni prostor je nešto što pripada njima, nešto na što oni imaju pravo, nešto na što imaju pravo odlučivati što će se s tim javnim prostorom dogoditi i isto tako da za taj javni prostor zapravo snose odgovornost. To je dakle temeljno načelo od kojeg polazimo, a sad će Kiti nešto malo više reći o mehanizmima na kojima zapravo želimo doći do tog aktivnog građanina. Hvala. Dakle, razvijanje svijesti o javnom prostoru jest naše polazište, ali za aktivno građansko djelovanje potrebna su određena vrlo konkretna znanja. Dakle, recimo znanje o institucijama pravne države i njihovim djelokruzima, i o mehanizmima građanskog djelovanja. Jeli, moramo biti upoznati kako djelovati. Takva znanja bi se zapravo mogla prenositi kroz razna predavanja, radionice, tribine koje bi se mogli organizirati u suradnji sa stručnjacima, naravno sa sociolozima, politolozima, pravnicima, urbanistima, arhitektima, već ovisno o temi kojoj se radi. Mogli bi se organizirati u suradnji sa školama, sveučilištima, ali svakako i s vladinim, nevladinim udrugama i udrugama civilnog društva. Osim konkretnih znanja koja bi polaznici mogli stjecati na takvim edukacijama, kroz te projekte stjecali bi i određene komunikacijske vještine, što je isto tako vrlo važno, sposobnost recimo za timski rad, sposobnost kritičkog promišljanja, a sve to zapravo jača njihove kompetencije kao odgovornih građana koji su spremni za djelovanje. Na koje skupine građana prvenstveno takvim edukacijama ciljamo? Naravno, mlade, učenike, studente, ali jednako tako je vrlo važno uključiti i starije i srednje i starije generacije naših sugrađana,
odnosno široj javnosti treba otvoriti pristup edukaciji za javno djelovanje. Dakle, učenici, studenti određena znanja stječu i kroz svoje formalno obrazovanje. Svakako nedovoljna znanja koja treba dalje širiti, ali ipak ih stječu, dok građani starije generacija svakako treba otvoriti i mogućnosti za takvo educiranje. Ovakve edukacije konkretno bi se mogle organizirati na nivou kotara. Naprimjer, stručno vodstvo postoji za jednu određenu skupinu polaznika i oni sada prvo detektiraju recimo nekakav problem u lokalnoj zajednici, te zajednički predlažu, osmišljavaju i oblikuju rješenje tog problema, zatim ga prosljeđuju nadležnim tijelima grada, odnosno države. To je jedan mali model koji bi se mogao, pa usuđujem se reći, prilično jednostavno organizirati recimo na nivou kotara kao najmanjih jedinica lokalne samouprave. Mi imamo recimo jedan dobar primjer iz prakse i Marijela i ja smo sudjelovali sa svojim učenicima u jednom projektu koji se odvijao zadnjih nekoliko godina u Lazaretima, a u suradnji art radionice Lazareti i platforme 981, to je udruga arhitekata Slita iz Zagreba. Dakle, oni su bili organizirali projekt Urbanistička početnica. U okviru tog projekta polaznici su doista naučili dosta o estetskoj i funkcionalnoj vrijednosti prostora i načinu promišljanja i planiranja uređenja pojedinih gradskih prostora. To je bio zaista dobar primjer edukacije za prostorno planiranje, a ujedno i osvješćivanje tog nekakvog građanskog aktivizma. Evo, to vam možemo ovako baš iz iskustva potvrditi da je vrlo uspješan model edukacije za građansko djelovanje. A imamo još jedan dobar primjer, to će Marijela nešto više iz prve ruke. Pa zapravo je jako dobar primjer za ovu temu o kojoj smo mi sada razgovarali, referendum koji nam se dogodio u posljednjih nekoliko mjeseci, dakle od same akcije prikupljanja potpisa do kampanje za referendum i samog referenduma. Naime, taj referendum i cijela ta akcija otvorio je niz pitanja. Mi smo recimo u veljači bili izuzetno sretni, izuzetno ponosni zapravo što smo zaista uspjeli senzibilizirati i pokrenuti jedan veliki broj naših sugrađana koji su dali svoj potpis i koji su zapravo odlučili aktivno sudjelovati u odlučivanju u sudbini svoga grada. Onda se dogodio sam referendum. Mi smo rezultatima i dalje naravno jako zadovoljni, međutim stoji činjenica ipak da referendum nije uspio zbog nedovoljne izlaznosti. E sad, naravno, mi bismo ovdje mogli razgovarati o neustavnosti tog zakona, mogli bismo razgovarati o tome kako je taj zakon zaista, zakon o lokalnim referendumima zaista nepravedan, međutim i dalje je neupitna činjenica da jedan veliki broj naših sugrađana jednostavno na taj referendum nije izašao i da jedan veliki broj naših sugrađana zapravo odlučio ne sudjelovati u, ne biti odgovoran zapravo u tako važnoj odluci koji će odrediti njihovu sudbinu. I upravo zato smatramo da to zapravo upravo ukazuje na potrebu sustavnog rada na odgoju i educiranju građana i to na svim razinama. Hvala lijepo. Hvala Kiti, hvala Marijeli. A svi smo često svjedoci nedovoljne komunikacije između građanstva i vlasti. O afirmaciji novog takozvanog komunikacijskog modela odlučivanja govorit će vam nositelj liste gospodin Igor Miošić. Ovaj put kraće nego prvi put. Kad pogledate ovu sliku na kojoj zahvaljujem Ivanu Bakuliću kako je super našao. Kad se ova gradska uprava Kotačić malo zavrti, kad se malo zavrti i ništa ga ne iritira da se vrti, nego se vrti onoliko koliko on hoće, onda vidite onda malo ko zna fiziku, zna koliki su mali pomaci na ovom ovdje kotačiću od građana. Međutim, kad se ovaj kotačić od građana zavrti, opet ko razumije fiziku, onda će vidjeti da se ova gradska uprava na mali pomak građana jako, jako puno vrti. To pokazuje što mi zapravo ovdje hoćemo. Hoćemo, kolegice su moje sada govorile, moramo prvo raditi na tome da na sljedećem referendumu imamo izlaznost od 50%, ne od 30%. To ćemo probati odraditi kroz ove edukacijske projekte koje ćemo pokušati nametnuti gradu da ih on provodi, ali ako ne bude grad provodio, onda ćemo ih pokušati mi sami provoditi kao lista.
kako bi se ovi građani pokrenuli i natjerali ovu gradsku upravu da se vrti. Ukratko, samo uključivanju građana, ja ću govoriti ovdje o uključivanju građana u proces odlučivanja, poslije će moji kolege nastaviti sa stručnom javnošću. Imajte u vidu na dva načela, supsidijarnost i horizontalnost. Znači, prvo što želimo učiniti je probuditi gradske kotare. Gradski kotari su uz čast nekim iznimkama potpuno mrtvi. Gradski kotari su mjesta na kojima se problemi događaju. Znači, ljudima se problemi u gradu događaju na onom najelementarnijem nivou zajedništva, to je susjedstvo. I ako se taj problem može riješiti iz tog nivoa, iz pozicije susjedstva, onda nema potrebe, drugim rečima, taj se kotačić ovdje već vrti i on rješava i gore će samo grad supsidijarno, dakle, u drugom nekakvom naletu pomoći da se taj problem riješi. Ne trebam sada spominjati kako to izgleda. Izgleda tako da se pojedini kvartovi ili pojedini dijelovi grada, ili kao što je gore riješ sa Bosankom, sustavno ignoriraju od strane grada, sustavno se tamo ništa ne događa, kako bi nakon 20 godina od strane tih stanovnika koji su 20 godina zapušteni izgradnja jednog bočarskog terena njima izgledala kao da im je netko poklonio ne znam ni ja što. Dakle, prvo i osnovno mislim da je tu važno probuditi rad gradskih kotara. Drugi element ovog uključivanja građana smo već sproveli, to je referendum. Ja ne vidim razlog da svaki put građani moraju prikupiti 8000 potpisa da bi se raspisao referendum, ako to može učiniti 1/3 gradskih vijećnika ili gradonačelnik svojim potpisom. U budućnosti grada Dubrovnika građani moraju biti uključeni u donošenje odluke putem referenduma, ne mogu reći puno češće nego do sada, ali su do sada bili samo jedan put. Referendumi mogu biti savjetodavni, ne moraju svi biti obvezujući, jer gradska uprava kad dobije nekakvo mišljenje građana sigurno će biti pametnija nego bez tog mišljenja. Na koncu, prije nego što Ljubo sad kasnije predstavi jedan model primjeren, model uključivanja građana primjeren informacijskom dobu u kojem živimo, još ću reći dakle da prije nego što smo u potpunosti zakoračili u to informacijsko doba, želimo održavati izravan fizički kontakt sa građanima, što znači da želimo građane uključiti u donošenje odluka na taj način da ih izravno pitamo u kontaktu, kao što je recimo ovdje kontakt na nekakvim zborovima građana, odnosno plenumima, ili kako ćemo to već nazvati. Sada zahvaljujem i prepuštam riječ Ljubu. Hvala Igoru. Kao što znate, kroz djelatnosti inicijative Srđe naš, mi smo neprestano zagovarali konzultiranje neovisne struke po svim bitnim pitanjima za Dubrovnik i organizirali smo niz javnih tribina. O važnosti i koristi neovisnih studija i javnih tribina govorit će vam gospodin Valter Kožul, biotehnolog i ravnatelj Dubrovačkog instituta za more i priobalje. Dragi gosti, dragi sugrađani, dobar večer. Znači, ja bih trebao reći par rečenica onako ukratko ovim famoznim studijama utjecaja na okoliš. Dakle, o čemu se radi? To je dokument koji svaka važnija investicija mora imati. Odmah par brojki za početak, da znate da recimo u jednoj Švedskoj prolaznost takvih studija je 40%, u Hrvatskoj je 90%. Zašto je to tako? Pa evo, sad ću vam samo približno objasniti kakva je situacija u Hrvatskoj. Ono što se kod nas događa je da takve studije izrađuju javni instituti, ali isto tako niz malih firmi koje su na tržištu. I onda investitor dođe kod te male firme i naruči studiju utjecaja na okoliš. Da bi ta mala firma opstala na tržištu, sasvim je normalno da će se ona nastojati prilagoditi njegovim zahtjevima, da će nastojati svoje rezultate napraviti takvima, prikazati takvima da ta investicija što lakše prođe. Jer
Oni će sutra ponovo dobiti posao. Što se događa? Takvi podaci se ili friziraju ili prikrivaju. Evo vam dva primjera iz ove amaterske studije utjecaja na okoliš za ovu apartmansku investiciju na Srđu. Recimo situacija sa količinom oborina na području Dubrovnika. Oni su taj podatak prikrili. Oni su dali srednju vrijednost kroz određene godine, ali javni su podaci takvi da govore da je u zadnjih 10 godina količina oborina pala za 15%. Znači, očigledno prikrivanje, jer kad takav podatak uključite u daljnje kalkulacije, vidjet ćete da je i porasla i temperatura za jedan stupanj, da će grad sigurno trošiti više vode i sve skupa se mijenja. Tu studija automatski pada. Drugi vam je primjer, uopće nisu dali podatke o količini kemikalija koje će koristiti gore, a treba im jako velike količine jer moraju održavati monokulturu. Dakle, to su veliki problemi s kojima se suočavamo. Ono što moramo napraviti, zašto se moramo sutra boriti, da se rade neovisne studije, da jednostavno firme ne podilaze investitorima, jer na kraju ispaštamo mi, mali ljudi koji se nalazimo u području zahvata. Znači, javne studije, javna rasprava, i brojne tribine gdje će se uvažavati mišljenje struke. I ne smije se dogoditi ono što se dogodilo recimo i kod ove studije, da mi pošaljemo pitanja, da ta pitanja najčešće ne dolaze do komisije koja ocjenjuje takvu studiju, nego ta pitanja dođu do investitora, dođu do onoga koji izrađuje studiju i odgovore dobijemo kad? Kad je komisija već dala zeleno svjetlo studiji. To je sramota. Hvala. Hvala Valteru, a mi živimo u 21. stoljeću, stoljeću informatike i stoljeću inovacija koje su nam svima promijenile živote, o čemu smo svjedoci svakoga dana. Kao što je najavio i naš nositelj liste Ivo Miošić, o mrežnom povezivanju, mogućnostima koje u upravljačkim procesima i procesima odlučivanja pruža informacijska tehnologija, govorit će nam gospodin Ljubo Nikolić, diplomirani inženjer elektrotehnike. Ljubo, izvoli. Dobar večer još jednom svima. Evo kako su voditelji najavili, znamo koliko su informacijske i komunikacijske tehnologije danas presudne za održavanje bilo kakve konkurentne pozicije u bilo kakvoj poslovnoj djelatnosti, ali svakako i u djelatnostima koje se vezanim uz upravljanje grada, uz upravljanje svim gradskim resursima, ali ono što je jako bitno i što mi želimo naglasiti u odnosu sa građanima. Razvoj grada koji se mora danas temeljiti svjestan okruženja te mrežne ekonomije mora se oslanjati na nekakve tri smjernice kako ih mi zamišljamo, odnosno kako ih ja vidim, a to su prije svega osiguranje bezuvjetnog pristupa internet servisima, internetu, znači infrastrukturi na svim mjestima, u svim točkama koje sudjeluju u upravljanju gradom. Od građana do gradskih ureda, javnih tvrtki i poduzeća, gradskih hotela, svi oni moraju imati pristup toj infrastrukturi koju danas svi koristimo za svakodnevno komuniciranje. Educirati. Znanje je jedina stvar koju kad trošite danas na svijetu ima je sve više. I u tome je njena čar. Znači, educirati građanstvo, educirati stručne službe, educirati sve sudionike u upravljanju gradom, da i ukazivati na prednosti koje korištenje ovakvih modela komuniciranja i koje ove tehnologije sa sobom mogu donijeti. I na posljedku, ono što je najvažnije, stvoriti sadržaj, konkretan sadržaj kroz koji će građani moći biti neposredno u kontaktu sa gradskom upravom i omogućiti neposredno sudjelovanje u upravljanju gradom i upravljanju resursima. Pa kako to konkretno mislim, na nekoliko konkretnih primjera ću ovdje iznijeti samo ilustracije radi da ne govorim općenito. Primjerice, gradski web portal, on ne smije biti ovakav kakav je danas, jednosmjeran, koji služi samo za plasman gotovih zaključaka, gotovih dokumenata, on mora biti prije svega platforma za dvosmjernu komunikaciju. Taj portal i servisi koji su na njemu razvijeni moraju biti takvi da omoguće građanima da aktivno sudjeluju na način da znaju stavove koje će gradski vijećnici koji ih zastupaju
iznijet, da znaju kakve, za kakve se stavove o određenim točkama koje su primili na sljedećem gradskom vijeću zalažu. Da mogu na te stavove reagirati, da mogu dati nekakav prijedlog, nekako moguće rješenje, pa i da mogu glasati, zašto ne, ono, mi volimo kad se građanin može izravno, svaki pojedinac izravno izjasniti o stvari koja ga se neposredno tiče i za koje je na koncu odgovoran, jel? Alati, tehnologije koje su danas dostupne, to omogućuju po, na vrlo pristupačan način, svih vi koristite na svakodnevno. Gradski portal treba biti središnje mjesto komuniciranja, ne mislim da je to jedino, ali je to ključno i jedno od ključnih središnjih mjesta komuniciranja i svaki vijećnik treba biti odgovoran na, kroz taj komunikacijski kanal održavati kontakte sa svojim građanima. I na posljedku mislim da gradski kotarevi, njih treba pomoći i osnažiti njihovo djelovanje na način da se konkretni nekakvi programi rada, konkretni prijedlozi koji građane tište i moguća rješenja koje građani za određeni problem sugeriraju, a rješavaju se na razini gradskih kotareva, mogu pomoći ovakvim nekakvim informatičkim aplikacijama. Građani mogu i animirati šire društvo korištenjem društvenih mreža za angažman oko rješavanja pojedinih pitanja ili primjerice organizirati i najavljivati i organizirati sudjelovanje i predstavnika izvršne vlasti, ali isto tako i rukovoditelja poduzeća u čijem je domeni rješavanje konkretnog problema. Druga smjernice se mogu odnositi na nekako, ajmo reći, fino ugađanje, odnosno izmjenu nekih postojećih servisa koji, kako bi oni bili učinkoviti. Zašto primjerice gradske tvrtke koje nabavljaju istovrsne ili usluge ili proizvode u vlasništvu su grada ne bi to radili objedinjeno, pa bi taj proces bio i jeftiniji, možda bi u nekim slučajevima bio brži i to bi bio jedan dokaz kako se odgovorno može upravljati resursima koji su nam dani na raspolaganje. Tehnologije za ovo već postoje, znači nisu ovo nekakve nama nedostupne stvari. Mi kao gradski vijećnici, koliko god da nas bude, ćemo se truditi svaki način komunikacije sa građanima osnažiti korištenjem ovih konkretnih aplikacija. To mogu obećati bez obzira koliko nas bude unutra. Mislim da za zaključak bi još samo htio iznijeti svoju nekakvu ideju i viziju da grad treba pomoć i razvoj drugih djelatnosti koji mogu biti lijepo su živjeti se s turizmom i s ostalim gospodarskim granama. Tu prije svega mislim na informacijsko-komunikacijske djelatnosti. Nama su, pošto dolazim iz takve branše, znam kolika su velika ulaganja resursna bilo kakve vrste u istraživanje i razvoj. Mi imamo sveučilište koje može biti istraživački centar i koji se može direktno sa tvrtkama povezati i nastupiti na nekim segmentima, u nekim konkretnim projektima, tako animirajući i studente koji već rade koji su na tom sveučilištu, a tim umrežavanjem poslovnog i obrazovnog i znanstvenog, mi trebamo težiti da stvorimo uvjete, postati nekakav centar kompetencija u tom području, omogućiti da nam ti mladi ljudi koji završavaju studije tu ostanu, da ono najbolje što mogu dati daju u tom gradu i da budemo magnet za ove druge koji nam odu na studiji i nikad se ne vrate, da oni na taj način prepoznaju grad kao nekakav centar izvrsnosti i mi da stvorimo nekakvu zdravu atmosferu nadmetanja, ali u toj izvrsnosti u gradu. Hvala lijepo. Hvala Ljubu. U Dubrovniku svakodnevno gubimo javne prostore koje grad čine gradom. O važnoj temi očuvanja javnog karaktera, javnog prostora i resursa poslušajmo nekoliko riječi gospođe Marije Kojaković, arhitektice i predsjednice Društva arhitekata Dubrovnika. Pozdravljam vas, drage sugrađanke, dragi sugrađani. Ja ću govoriti baš o korištenju javnog prostora u funkciji razvoja grada. Očuvanje postojećih i stvaranje novih javnih prostora je temeljni javni interes za život grada i njegovih građana. Upravo javni prostori su ono što jedno naselje čini gradom. Planiranje javnih prostora je bitni preduvjet za razvoj jedne zajednice
i osnovni je zadatak prostornog planiranja. I upravo prostorno planiranje je najvažniji instrument za napredak ili propadanje nekog područja i zbog toga je jako povezan s politikom. Mi smo sretni grad jer smo naslijedili vrhunske ulice i trgove, kultivirane i prirodne parkove. I upravo zbog toga Dubrovnik je priznat kao grad svjetske baštine i zbog toga zaštita javnog interesa nije samo lokalno pitanje, već je to interes države Hrvatske i Europe. Činjenica je da već 6. godinu ne postoji važeći urbanistički plan za povijesnu jezgru u zidinama i kontaktne zone. I upravo zbog toga je došlo do stihije u korištenju javnih i svih ostalih prostora, što je dovelo do smanjenja njihove vrijednosti i nestajanja stanovništva. Odsutnost pravila i zakonskih uvjeta za očuvanje, obnovu i razvoj, što je osnovni zadatak gradskog vijeća, svakodnevna zloupotreba i bespoštedno izrabljivanje prostora grada dovelo je do potpune izmjene ozračja u gradu. Stihijski se mijenjaju namjene prirodnih pojedinih prostora prema zahtjevima sirove komercijalizacije. Za grad u zidinama i njegove zaštićene kontaktne zone se ne rade nikakvi planovi. A oko grada se kaotično i bezobzirno rade planovi po špekulantskim željama privatnih investitora. Što više, prostorne planove rade sami ti investitori bez uvjeta za zaštitu javnog interesa, stvarajući negradsku izgradnju koja parazitira na postojećem gradskom području, dovodeći do zagušenja njegovu infrastrukturu već preopterećenu ogromnom izgradnjom. Grad Dubrovnik nema pravo prenositi svoje ovlasti u prostornom planiranju na bilo kakve investitore, već planiranje moraju provoditi gradske službe u zajednici sa strukom i građanima. I to potpuno transparentno, štiteći prvenstveno javni interes. Tek nakon završetka plana pojedine planirane cjeline daju se na javne natječaje za realizaciju u skladu s usvojenim planom putem stručnih natječaja gdje se onda odabiru najpovoljnija rješenja. Po sada važećem GUP-u moguće je projektirati monstruozne velike zgrade koje razaraju temeljito i nepovratno osnovnu strukturu grada. Oštećenja od potresa i rata moguće je popraviti, a predimenzionirana izgradnja zauvijek razara karakter grada. Prvi korak za ozdravljenje je izmjena odredbi za provođenje sadašnjeg razarajućeg GUP-a. Prijedlog za tu brzu izmjenu izradila je radna grupa Društva arhitekata Dubrovnika još 2009. godine i predala gradonačelniku iz čije ladica nije izišla na svjetlo dana do danas. Ponovili smo to uz niz prijedloga za strukturne izmjene GUP-a i prostornog plana uređenja grada 2010. i 2011. I to je završilo u crnoj rupi današnjeg ureda gradonačelnika, koji se usudio ne uzeti u obzir ni jedan prijedlog dubrovačkih arhitekata, već i on kao komisija odredio svoja viđenja i za izmjenu plana. Drugi korak je priprema plana za rehabilitaciju, regulaciju, gospodarsku i socijalnu obnovu gradske jezgre i kontaktnih zona u skladu s načelima obnove gradova svjetske baštine. Za izradu tog plana možemo dobiti sredstva iz europskih fondova, jer mi smo praktično članica Europske unije, a gradovi pod zaštitom UNESCO-a imaju prioritet. Treći korak koji se radi istovremeno je izmjena prostornog plana uređenja grada na način da se prema prijedlogu arhitekata članova društva našeg društva, planira obnova tradicionalnog ishodišta Dubrovačke regije, a Stareje, Rijeke i Župe Dubrovačke sa Srđem kao središtem. I to bi bila suvremena urbana regija Dubrovnika
kojem bi se oteretilo sadašnje ugušeno gradsko tkivo pod Srđem, a sve kako smo to prezentirali na javnim tribinama Društva arhitekata Dubrovnika. Znamo dobro da nema u Evropi ovakve usitnjenosti lokalnih uprava koje su podobne samo za manipulacije i netransparentnost i da ćemo uskoro opet imati izbore za lokalnu upravu puno šireg područja i znaćemo se boriti i u toj situaciji za naš grad. Od 1996. do 1998. za potrebe sveučilišta u Dubrovniku u osnivanju osobno i posredno kontaktirali smo niz sveučilišta u Evropi i Sjevernoj Americi. Na temelju toga izrađena je studija o razvoju Dubrovnika kao visokoobrazovnog istraživačkog središta DISEC-a i koja je kao povelja 1999. potpisana upravo ovdje u Sponzi. Potpisnici su vlada i ministarstva Republike Hrvatske, grad i županija, sve znanstvene institucije u Dubrovniku i Dubrovačka biskupija. E to će ova lista broj 9 oživiti. To je jedini način da se mladi, sposobni i obrazovani Dubrovčani zadrže u ovom gradu i razvijaju ga. Turizam kao servisna, tercijalna i monokulturna djelatnost sa visokom sezonalnošću, pa imamo i stalne sezonalce jer se radi samo pola godine, izaziva odlazak visoko obrazovanih naših stručnjaka i bitno smanjenje aktivnog stanovništva uz zamiranje svake proizvodne gospodarske djelatnosti. Obrazovanje je danas visoko produktivna gospodarska djelatnost. Rektor Babić u Splitu je izjavio da je najbolje poduzeće koje radi u Splitu upravo sveučilište Splitsko. Dakle, to je gospodarska djelatnost koja se vezuje na najnaprednije tehnologije i čiste industrije, kao što je to informatika i biotehnike. Novi turizam je servis takvom visokoobrazovnom i produktivnom znanstveno-istraživačkom središtu u našem gradu, dakle našem Oxfordu i Cambridgeu, samo s puno ugodnijim klimom i okružjem. I na kraju, svako do jednog evropskog i američkog sveučilišta bi odmah u Dubrovniku otvorilo, investiralo u osnivanje, gradnju svog ogranka i trebalo bi samo jedno, prostor. I zato trebamo svih 750 hektara na Srđu, jer takva populacija treba prostor za rad, život, a posebno za rekreaciju i sport. To je svjetla budućnost koju ovaj grad zaslužuje i za koju se bori naša lista. Hvala. A kada uspijemo očuvati i obraniti javni prostor i resurse, unatoč i usprkos pritisku investitora, postavlja se pitanje kako ih staviti u funkciju održivog razvoja grada. O tome i o korištenju javnog prostora i resursa u funkciji razvoja grada govorit će vam gospodin Ivan Viđen, povjesničar umjetnosti i arheolog. Dobar večer svima. Drago mi je da vas vidim u ovolikom broju. Jako mi je drago da sam vidio još jedan put, iako ga vidim skoro svaki dan, entuzijazam svih večerašnjih govornika. I drago mi je da je iza mene ovaj slajd na kojemu vidite u stvari metastazu tog jednog podivljalog načina upravljanja prostorom. Večeras smo puno puta čuli riječ odgovornost i čuli smo jako puno puta riječ javni prostor. Odgovornost počinje naravno od nas samih, odgovornost počinje na kućnom pragu. Isto tako briga za javni prostor počinje u privatnoj sferi i sasvim je jasno da se to na našemu gradu vidi. Zašto se to danas na njemu vidi? Upravo zato što sve ono dobro, nažalost, moram reći, sve ono dobro što imamo u prostoru je zacrtano u nekim prošlim stoljećima. Dovoljno je baciti jedan letimičan pogled na grad ili iz aviona, kao ja jučer popodne, pa da vidite u stvari da je sve u našemu gradu podređeno javnome. Dakle, vidi se sasvim jasno kad prošetate, ne morate biti ni povjesničar umjetnosti, ni arhitekt,
ni doktor znanosti da vidite koliko je prostora u gradu javnih prostora. To su oni prostori koje Držić navodi, to su oni prostori za koje bi Držić nazvao ono što je općeno sviju, dakle što pripada svima, što je svim građanima na raspolaganju, bez obzira kojega su staleža ili imovinskog stanja ili kojega porijekla, što je svima na upotrebi stalno, u svako vrijeme i besplatno. Naravno uz neka sitna ograničenja. Naš grad pokazuje, a to govori i šesta knjiga njegovog statuta, da se o njemu promišljalo. I da se o njemu promišljalo jako dugo unaprijed. Kad čitate dakle, te stare dokumente u urbanizmu, vidite da Dubrovčani vide ulice kako će izgledati za 20, 30, 50 ili 100 godina. I to i bez interneta i satelita i digitalne tehnologije. I da se vratim na ono što sam rekao malo prije. Ti javni prostori pokazuju mjesto u zajednici koje pripada svakome pojedincu. Naime, vi po tim javnim prostorima, po rasporedu i odnosu javnih i privatnih prostora vidite da je mjesto u zajednici, to jest u gradu, svakome od zajednice podareno, a nije zajednici oteto, kao što je nažalost danas slučaj. Jer svatko u našem gradu ili većina, kad se prošetate po gradu, vidite da otimaju taj prostor od zajednice, od onoga što je općeno sviju. I sad se naravno pitate kakve to veze ima sa politikom, ima jako velike veze s politikom i s onim što je gospođa Marija Kojaković govorila, to je da ne postoji plan upravljanja gradskom mjestom, da ne postoji važeći plan koji bi to regulirao, dakle to je otprilike kao da na kući nemate vrata ili da na vratima nemate bravu. To je otprilike u tom rangu i zato nam grad izgleda tako i kako izgleda. Zato smo se mi večeras ovdje skupili da predstavimo naš program, odnosno naša načelna razmišljanja. Zašto smo ovako načelni? Upravo zato što je kako bude rečeno na početku, ovako jedan složen organizam kao što je grad Dubrovnik, tako sofisticiran i tako kompliciran, i sa tako jako velikom dinamikom, jer nije ista dinamika ispod Svete Marije, na Stradunu, na Pločama i na Nuncijati ili u Staroj Mokošici, ne može dobiti večeras ovdje na ovom, ujedno ga nazovimo predizbornom skupu, iako to on naravno nije u klasičnom smislu te riječi, ne može dobiti gotove odgovore. Jer tih gotovih odgovora jednostavno nema. I zato možda mi na momente zvučimo ovako načelno i zvučimo možda malo preabstraktno. Kad govorimo, dakle, da se vratim na javni prostor je nešto što je imanentno gradu, zato što je ono što je rekla gospođa Marija Kojaković, ta javni prostor čini grad, ta količina javnog prostora čini grad onim što grad jest, a grad je mjesto susreta i mjesto susreta ne samo sličnih i istih, nego susreta i različitih. I upravo u poštivanju tih različitih, a recimo to se očituje i kroz ono o čemu je govorio Roberto Macchiedo, recimo o poštivanju onih koji su hendikepirani ili koji su u manjini, u poštivanju tih različitosti se očituje snaga nekoga grada. Mi danas, ako se osvrnemo po gradu, vidimo da takvog poštivanja različitosti nema, i ne samo to, nego nema poštivanja ni prostora. I kad sam rekao da borba za javni prostor počinje u privatnome, svjedoci smo svakodnevno da netko želi postaviti dva stola više ili dvije stolice više tako da bi zaradio, da bi u stvari misleći da će tako napraviti dobro sebi, a u stvari dugoročno čini loše sebi, jer u stvari ne vidi da time oduzima od svoga susjeda, lokala koji je susjedni i od grada kojim, zajednice u kojoj živi, pa naposljetku oduzima onda i samome sebi. I u stvari zbog tog kratkoročnog gledanja svi gubimo, pa i taj koji to radi. U osnovi, osim onoga dobrog planiranja upravljanja gradskom jezgrom i gradom kao cjelinom, drugi mehanizam koji nam je potreban, to je potrebna je kontrola. Kontrola koja, nažalost, danas u praksi gotovo da i ne funkcionira. Dobar primjer za to je recimo primjer Ljetnikovca Klementa Gučetića ispod Nove Mokošice. Dakle, Ljetnikovca koji je u gradskom vlasništvu, čuli smo već 1000 puta od svih gradskih uprava, mislim u zadnjih 330 godina, da se sprema katalog gradskih nekretnina. Po tome kako grad gospodari nekim nekretninama koje su mu u vlasništvu, vidimo da
da to, dakle, da to ne funkcionira. Dakle, primjer Ljetnikovca koji je sada u predizborno vrijeme u stvari iskorišten kako bi se promovirala ideja o društvenom centru u Mokošici. Ljudi okupljeni na ovoj listi i njihovi prijatelji još su prošle godine, dakle prije punih godinu dana, takvu ideju iznijeli. Ja otvorenim pismom koje je podržala veliki broj udruga i veliki broj ljudi samostalno, koje je upućeno Ministarstvu kulture, izravno ministrici kulture i tadašnjemu pomoćniku ministrice Zlatku Uzelcu, dakle, je potaknuo takvu ideju i nama je u stvari drago da gradonačelnik prepoznao tu ideju, jer to znači da je tako jako dobra kad je on krenuo u realizaciju. Ali što hoću reći, dakle, sve je protokolirano, urudžbirano na Ministarstvu kulture, dakle, postoje sasvim jasne stvari da su dakle, građani sami inicirali jednu takvu stvar koju je onda kasnije politika u najgorem smislu riječi iskoristila. I onda kad nas pitaju zašto se bavite politikom, onečistit ćete se, ušli ste u politiku, pa ja mislim ako nije borba recimo za takav javni prostor kao što je jedan Ljetnikovac koji bi u Mokošici mogao biti magnet za sve ljude, mogao bi za Mokošicu biti u stvari ono što su lazareti gradu, ako to nije politika, onda ja ne znam što je politika. Tako da evo, zahvaljujem se i predajem riječ idućemu. Drage sugrađanke i dragi sugrađani, došli smo do posljednjeg govornika večeras u ovom dijelu našeg predstavljanja. Kao što znate, mudro upravljanje gradom podrazumijeva razvoj koji ne ugrožava njegov opstanak, te poticanje onih gospodarskih djelatnosti koje podižu kvalitetu života svih njegovih stanovnika. O procjeni održivosti gospodarskih djelatnosti u gradu nekoliko će vam misli iznijeti gospodin Valter Kožu. Dakle, ja bih sad ovdje trebao reći par rečenica o održivom razvoju. Dakle, održivi razvoj to je jedan sklad, jedna ravnoteža između ljudske djelatnosti i njegovog okoliša. Taj okoliš opet se može podijeliti i na čistu prirodu i na urbane cjeline. Svaki naš građanin, svaki pojedinac u ovom gradu je na jedan direktan ili indirektan način pod djelovanjem jedne od važnijih grana privrednih u ovom gradu, a to je turizam. Dakle, kad ne govorimo o ovom čudovištu koje nam pokušavaju valiti na Srđ, a nadam se da neće, jer ćemo ući u gradsku vijećnicu i svojim rukama ćemo spriječiti donošenje tog prostornog plana, onda u turizmu govorimo o kruzerima u Dubrovniku. Kruzerski turizam. 80. godina smo imali masovni turizam, sad 90. godina, krajem 90. godina prelazimo na još masovniji turizam, to je taj kruzerski turizam. Što nam on donosi? Ima niz pitanja koja se vuku uz ovu vrstu turizma. Najprije moramo znati da je više od 80% kruzerskog turizma baš u Hrvatskoj vezano za Dubrovnik. Da ti turisti koji dolaze u tim velikim brodovima, hotelima, imaju sve na tim brodovima, da izlaze vani samo da bi pogledali i da troše vrlo malo. Jednako tako moramo znati da kruzeri nose sa sobom probleme koji su vezani i za ekologiju. O tome se također treba razgovarati, a malo se razgovara i ljudi ne znaju. Postoje brojna znanstvena istraživanja, neću vas strašiti sad s njima. Samo jedan primjer da vam kažem da jedan veliki kruzer od preko 3000, sa preko 3000 gostiju na sebi zagadi zrak kao otprilike 12 do 15 tisuća automobila. I onda treba razmišljati što sutra sa ovim našim gradom. Nažalost, u ovakvom obliku turizma, meni ovaj naš grad sliči na jednu staru prostitutku u parku koja se podaje za daš što daš. A takve stvari treba mijenjati. Ovi koji su grad vodili do sad, uspjeli su recimo izgubiti strašno interesantnu stvar, jedan jako kvalitetan festival kao što je Rahlini prijatelji. A takav festival dovodi goste koji se puno duže zadržavaju u ovom gradu od ovih kruzera.
I ono što mi smatramo da bi trebalo poduzeti u vezi tih kruzera je sljedeće, to ću vam pročitati da ne bi nešto ispustio. U svakom slučaju to je, evo sam i očale zaboravio, zabrana sidrenja velikih kruzera kod Lokruma. Znači onih najvećih kruzera, njih treba maknuti od Lokruma. Postoje oni manji kruzeri koji puno ljepše izgledaju sa drugačijim gostima i oni bi se mogli vezivati uz, sidriti uz Lokrum. Druga stvar, potrebna su nam stroža pravila i drastične kazne za koje su naplative odmah. Imali smo primjer tri veoma nezgodne situacije kada se čupao podmorski kabel strujni, kad se zagadila plaža na Svetom Jakovu ispuštanjem iz dimnjaka kruzera i jednako tako jedna od kosti je pustila dosta fekalnih voda vrlo blizu Lokruma. Dakle, sve to treba sankcionirati i ne dozvoliti da takav brod uopće ode dok se ne plati kazna, a kazne moraju biti drastične. Mislim da se u ova tri slučaja naplatilo nešto simbolično. U Europi, u ovakvim destinacijama kao što je Dubrovnik, kazne su 200, 300 do 500 tisuća eura za slične situacije. Ono dalje što se, na čemu se mora raditi, to su organizirani dolaci na način da nema u jednom dijelu dana više od 2 do 3 kruzera. Danas sutra kad budemo sklapali nove ugovore sa tim kompanijama, mi moramo biti aktivni sudionici da naš prostor ponudimo pod našim uvjetima. Da im kažemo, gospodo, izvolite, možete i popodne doći. Također, tu je bitna uska suradnja struke i uprave u svim odlukama vezanim za ovaj vid turizma. Također je potrebno provesti potpuni nadzor na kruzerima i oko kruzera i taj nadzor mora biti redovan i nenajavljen, tako da se oni boje. Također potrebna je i obuka administracije na proceduri pri izvanrednim situacijama, a ljudima u gradu stvarno treba reći istinu o utjecaju kruzera na okoliš. Hvala. Molio bih sve članove kandidacijske liste grupe birača broj 9, nositelja Igora Miošića, da nam se pridruže ovdje. I posebice one koji nisu govorili da se predstave publici. U ovome dijelu možete naravno postaviti pitanja. Ja ću odmah na početku, nakon što se ljudi s liste koji su večeras ovdje prisutni i nisu govorile predstave, postavit ću uvodno pitanje, nakon toga naravno prepustit ćemo riječ vama. Počet ćemo od gospođice Ivane Butigan. Dobro večer svima. Ja sam Ivana Butigan i dio sam ove liste i ponosna sam na to. Inače sam po struci odgojitelj, ali zapravo radim kao kontrolorka zračnog prometa u Zračnoj luci Dubrovnik. Dobar večer svima, ja sam Ivan Ivićević Bakulić, po zanimanju sam diplomirani dizajner, radim zadnjih 15 godina kao web dizajner, živim u gradu, unutar stare gradske jezgre i dio sam Nove Balice. Branka Franićević, diplomirani ekonomist, ali svoj radni vijek odradila kao turistički vodič i od početka dio ove ekipe. Vlaho Kisić, ugostitelj, i mogu rijet da mi je napokon drago i da sam sretan što mogu djelovati s ovim ljudima u ovom gradu. Hvala vam svima. Svjetlana Jelavić Dejan, arhitekt. Velika mi je čast i veliko zadovoljstvo biti u grupi sa ovim ljudima koji zaista su između sebe uspostavili nove odnose za koje se nadam da će se prenijeti i na cijelo područje grada. Dobar večer, moje ime je Lana Vego Matić, ja sam inače rođena Zagrepčanka, ali
sa ljubavlju u braku i sa srcem u Dubrovniku već skoro pola svog života. Od nekih statusa sam diplomirani inženjer menadžmenta u turizmu. Ima nas dosta malo u struci u Hrvatskoj, tako da je to nešto dosta bitno. Primijenjeni umjetnik, metalurg i profesionalni dizajner nakita, član Ulupuha, krovna institucija primijenjenih umjetnika u Hrvatskoj. To sam isto izrazito počašćena da sam dio toga. Jedan od četvero sanjara osnivača renesansne udruge Raguzeum, koja je trenutno na jednom malom odmoru i čeka bolja vremena jer su nas zgazili ovi svi gradski velikani koji su počeli postavljati nekakve uvjete koje nismo željeli ispunjavati, nismo se htjeli prodati. Nadamo se nekom boljem vremenu za sve to. A najponosnija sam zapravo da sam majka jedne male djevojčice koja zaslužuje bolji grad. I drago mi je da sam dio toga. Dobar večer, ja sam Edita Čabrilo, diplomirani sam profesor klavira, radim kao profesor u umjetničkoj školi već 30 godina. Silno sam se obradovala kad sam čula da će se nekakva lista raditi za grad i da to neće biti stranka, jer sam smatrala da ipak kao stanovnik u Zidinama mogu nešto doprinijeti. Prvo pitanje je edukacijsko na neki način. Možda neki ljudi ne znaju, po novom zakonu postoje dva listića. Faktički glasa se za gradsko vijeće i za gradonačelnika. To su dvije odvojene stvari. U razgovoru sa sugrađanima shvatili smo da mnogi od njih to ne znaju i misle da ako glasaju za ovu kandidacijsku listu koja se bori isključivo za vijećnicu, da onda neće moći glasati za nekoga gradonačelnika. Dakle, pitanje je za vas, ne znam ko želi odgovoriti, je zašto nemate kandidata za gradonačelnika i općenito kako gledate na ostale odnosno na postojeće gradonačelničke kandidate. Već nekoliko istupa u javnosti imao sam prigodu odgovoriti na ovo pitanje, ali ono kao da se negdje malo možda pogubilo u svim ovim šumšurima, ovih političkim, ovih dana šumovima, da. Znači, ova lista, prvo da odgovorim na pitanje zašto nema gradonačelničkog kandidata. Ono što zakon danas omogućava gradonačelniku je u potpunoj suprotnosti sa svime što ste večeras ovdje čuli. Omogućava mu da ne komunicira, da se postavlja hijerarhijski, da sam donosi odluke kao despot. Tako mjesto mi jednostavno ne želimo, takve ingerencije jednostavno ne želimo imati, one su suprotnosti sa, dozvolite da rečem, političkim bićem ove ovdje liste. Drugo pitanje je koje novinari često postavljaju, kojeg ćete gradonačelničkog kandidata podržati. I na to pitanje smo nekoliko puta već odgovorili na način da nećemo podržati niti jednog gradonačelničkog kandidata na način da kažemo našim biračima ili našim simpatizerima odaberite tog i tog gradonačelnika. Međutim, tokom ovih kampanje za lokalne izbore mogli ste se upoznati sa svim gradonačelničkim kandidatima i mogli ste jasno vidjeti koji gradonačelnički kandidati zastupaju vrijednosti koje su suprotne vrijednostima koje zastupa ova lista, a koji gradonačelnički kandidat zastupa vrijednosti koje su najbliže vrijednostima koje zastupa ova lista. Mi se uzdamo u autonomiju i uzdamo se u razum svih naših budućih glasača i simpatizera, te mislimo da im ne treba stvari eksplicitno izgovarati, da će oni sami znati to prepoznati. I uistinu, ako imate još neko pitanje iz publike, tu smo da vam odgovorimo, ne nužno ja, može bilo ko drugi. Niko nema pitanja. Hvala vam što ste došli. Ovo su vaši sugrađani spremni preuzeti odgovornost.
I vi imate odgovornost u nedjelju, na vama je izbor, hvala vam što ste došli i vidimo se negdje po gradu nakon 19. svibnja. Hvala vam.